Muslimanske jedinice ubile su 49, ranili 80 mještana, a zapalili više od 600 kuća. Teško je. Počneš da pričaš o tome kako smo dočekali Božić, stane ti riječ u grlu. To je za nas sve kao da je juče bilo. Sve smo naše izgubili. Muža, brata, tatin brat mlađi, stric mi rođeni od 40 godina. Sve je to mlado bilo, rođaka. Najmanje 10 mi je poginulo iz uže te familije. Milomiru Trišiću ubili su majku, imala je 47 godina. Tu pored kuće je ubijeno, našli smo posle kada je oslobođena Kravca, našli smo samo dijelo i glavu smo našli kosti. Sad više od toga ništa nismo našli. Mještani ovog kraja svjedoče, nije bilo izlaza, bježali smo prema Drini da spasimo djecu. Ubijali su redom žene, decu, starce. Gajić Vladimir imao je 4 godine, Nikolić Biljana 7, a Pavlović Mikajlo 11 godina kada su ubijeni. Ubijali su starce. Popović Blagoje imao je 85 godina. Za zločine u Kravici niko nije odgovarao, ni sud u Sarajevu, ni Hagu nisu tražili odgovorne.